Evo što se tiče ovih izbornih jedinica, nažalost nema nikakvog pomaka između dva čitanja. Vladajući su mogli urediti registar birača ovih nekoliko ljetnih mjeseci, nisu to učinili, nisu imali dobre volje i ne mogu se vaditi na to da to nije moguće. U doba digitalizacije u 21. stoljeću ono minimalno, a to je ishodište upravo ovog prijedloga zakona o izbornim jedinicama, to je registar birača, nije uređen i tu vam cijeli zakon u startu pada u vodu. Osim toga, mi smo predlagali da je bilo najpoštenije, s obzirom da imamo veliki demografski nesrazmjer u određenim dijelovima Hrvatske i daljnji pad stanovnika, Hrvatsku urediti kao jednu izbornu jedinicu, jer ćete ovim, ja bih rekao, vatrogasnim mjerama sa ovim neprirodnim izbornim jedinicama već nakon nekoliko godina te iste morati mijenjati s obzirom da će doći ponovo do veće razlike u broju birača, ovisno recimo od slavonske pa do recimo zagrebačke izborne jedinice i ponovno ćete morati ovaj izborni zakon mijenjati. Jednom za uvijek bi bilo najbolje napraviti da je Hrvatska jedna izborna jedinica sa nižim pragom i naravno uz ovaj zakon je trebalo mijenjati zakon o izborima zastupnika u Hrvatski sabor, odnosno omogućiti hrvatskim državljanima koji su izvan Hrvatske, a nažalost ima ih gotovo koliko i u samoj Hrvatskoj, dopisno glasovanje. Vi samo u jednoj Njemačkoj imate 450 tisuća hrvatskih državljana. Znači, negdje oko 250 tisuća birača samo u Njemačkoj, oni mogu glasovati po postojećem zakonu samo u konzularnim predstavništvima i putovati recimo 500-600 km do hrvatskog veleposlanstva i naravno da onda imate ovaj odaziv koji imate, katastrofalan. Je li vama teško ispuniti? Pa mogu vam reći da je dosta komplicirano. Ja sam zadnji put u dva ili tri navrata morao kontaktirati povjerenstvo za sukob interesa kako bi dobio upute za određene stvari koje treba ispuniti, ali ima dosta nejasnoća, ali ok, ljudi su susretljivi, dobijete odgovor u roku 24 sata ili ih telefonski nazovete i dok ne ispratite kako treba, nećete je slati. Niste zaboravili nešto? Ne, koliko znam, ne. Mislim da nemam nekih nekretnina da u tom broju da bi mogao nešto zaboraviti. Nećemo raditi priču jedan dan? Mislim da nećete. Uvjeren sam. Hvala.